U idućoj priči vodimo vas u Hvar gdje smo upoznali Marka Bularda, Nizozemca koji ovdje s obitelji živi od 2012. Brzo se Mark u Hvar zaljubio u njegovo prekrasno more i prirodu. Međutim, uznemirile su ga gomile otpada koje se nakupljaju na plažama. Mark je reagirao kako najbolje zna, umjetnošću. Prozirno more nježno miluje čiste i uredne hvarske plaže. Rajski prizor hrani dušu Marka Bularda, čovjeka koji je rodni Amsterdam napustio i u Hvaru sa svojom Jelenom i djecom uživa život. Nije mu lako u tom savršenstvu vidjeti otpad, a zimi ga, kaže, ima na svakom koraku. To je tužno kad to gledaš. To su prekrasne plaže i to smeće svugdje. To je tužno i naljuti se isto. Počeo je Mark skupljati sav otpad na koji bi nabasao. Svoje miljenice je naučio. Kada vidite na plaži otpad, skupite ga, cure. Priroda nam je darovana. Čuvajte je. Ja sam s tatom svaki dan čistila plaže i sad su mi sve plaže čiste. Onda sam primijetio te cipele, onda sam rekao to je isto zanimljivo kako to završi na plaži. I onda mi je došla ta ideja da ću napraviti izložbu od te cipele koje sam našao. Mark, Jelena, Tonka i Roza mala su hvarska obitelj koja s plaže nosi sol na koži, a u ruksaku ono što toj plaži nikako ne pripada. Donijeli su kući s 10 otočnih plaža u 3 zimska mjeseca 500 cipela, po jednu bez svoga para. Onda sam, kako ćemo to zvati, onda malo pomisliš kao ko je izgubio cipelu recimo u povijestu ili onda mi je to palo na pamet i ja mislim da je to kao dobro ime za takvu izložbu. Pepeljuge nazvao je Mark cipele. Donijeli su ih Bulardovi na svoju terasu. Poredali ih da se stekne dojam o kolikoj se količini otpada radi. Za širu publiku Mark ih je poredao na terasi Arsenala u Hvaru uz potporu udruge Platforma u kojoj je aktivna njegova supruga. Dvodnevnom izložbom poslao je snažnu, emotivnu i vizualnu poruku. Ako se može naći 500 cipela u 3 mjeseca na par hvarskim plažama, onda zamisli koliko cipela ima sve ukupno u Jadranu. Ako o tome razmišljati, to je ne znam koliko, ali puno. I previše. I ako vidiš da je to samo jedan mali dio otpada što se može naći na plaži, tamo je ostatak puno smeća. Smatramo da je problem otpada u današnje doba jako velik i da se ovom izložbom ljude bar na neki način može šokirati i potaknuti na to da razmišljaju malo o tome šta kupuju, kako to odlažu. Sve što se baci završi u prirodi, upozorava Mark i kroz trodimenzionalne asamblaže kojima pokazuje svoj pristup životu. Vraćanje uporabne vrijednosti otpadu kroz umjetnost, ekološki pristup svemu. Tako žive Bulardovi, kompostiraju, uzgajaju povrće, djeci prenose znanje i ljubav prema svijetu koji ih okružuje. Ima puževa, kunjaboka, gusjenica, uholježa, najviše kunjaboka sretnem. A što je to? To su ovako jedne male životinjice, onda imaju na leđima točkice, pa onda kad se prestraše, onda se skurčaju u lopticu. Puno je otpada i na nizozemskim plažama, priča Mark, ali se tamo brzo odnese. Nanesen morem ili nemarom prolaznika ovdje leži mjesecima, predugo. Nastavit će Bulardovi skupljati pepeljuge, održavati izložbe i u drugim gradovima, nadaju se. U svome Hvaru živjeti onako kako najbolje znaju, u skladu s prirodom.